Mještani Bobanovog sela, Šuškovog naselja, ali i brojnih drugih mjesta u Hercegovini, nakon obećanja koja su im za vrijeme rata i poraća data od strane vlasti tzv. Herceg Bosne, danas su prepušteni sami sebi. Obećavane su im kuće i poslovi ako napuste svoje domove u Srednjoj Bosni i presele se na područje Herceg Bosne, a sve kako bi tadašnje hrvatske vlasti ostvarile konačni cilj, promjena demografske slike toga dijela Hercegovine. Evo što su dobili nakon svih obećanja i kako danas žive. Bobanovo selo ime je dobilo po mati Bobanu, prvom predsjedniku samoproglašane Herceg Bosne. Nastalo je u ratu i nakon rata na području općina Stolac i Čapljina. U njemu žive uglavnom Hrvati koji su nakon bajkovitih obećanja čelnika Herceg Bosne napustili svoje domove u Srednjoj Bosni i doselili se ovdje. Ko Mercedes. Danas su, kažu, napušteni od svih. Evo, vozim zemlju, tu gore kopam iznad crkve, u kolićima, jel tako, da bi nešto posadio, povrtalja, nešto, neku mrkvu, neki pešnu, neki kupus, nešto da bi mogao preživiti, jel, da imam šta skuva, da imam šta jesti. Radio je se vodovod samo i to je skupo sad za nas koji ne radimo 1600 maraka da se da za vodu. Priključak. Muka mi dođe kad dođem u situaciju da svom unučetu nisam u stanju da 10 maraka. A obećanja su bila brojna, prisjećaju se mještani. Rečeno nam je da će nam tu napraviti kuće, da ćemo samo seliti u kuće. Međutim, posle smo se morali snalaziti kako je ko mogu praviti, tako smo pravili. Pa kako da nije, sve je bilo med i maslo, jel? Sve je bilo, imat ćeš ovo, imat ćete vodu, imat ćete put, imat ćete školu, zaposlenje, sve je to obećano, jel kuća će biti sagrađena, samo ćete ući u kuće i tako to, međutim i što toga. Plan vladajućih struktura Herceg Bosne bio je naseliti Hrvate u Hercegovinu kako bi tu ostali i bili većina. Indikativno je to da su bošnjačke i srpske političke strukture čak i odmah nakon rata, ali i do danas zagovarale povratak. Predstavnici Hrvata, sa druge strane, zagovarali su ostanak u ovim mjestima. Danas se mještani Bobanovog i Šuškovog sela nemaju gdje vratiti, a mladi odlaze. Što prije da zaradim pare, da izvadim dokumente i planiram ja otići koji mjesec, dva u Njemačku zaraditi pare, da se uradi ovo ovdje kuća i to sredi. A ostali idu mnogi. Ovi su mještani naseljeni u vrijeme kada je Hrvatska izdvajala ogromna sredstva za Herceg Bosnu. Umjesto da se taj novac koristi za obnovu njihovih domova u Srednjoj Bosni, naseljeni su u ovom dijelu Hercegovine. Kako je novca ponestajalo, tako su kuće ostajale nedovršene. Država koja, za koju sam ja dao poprilično broj godina i života i odvojenosti od obitelji, a nakon svih tih nekakvih stvari me umirovila, da bi na kraju nekom palo na pamet da kao nemam uvjete za mirovinu. Ispada da sam se borio za nešto što danas ne funkcioniše. Naseljavanje Hrvata vršena su i u drugim mjestima. Ratni načelnik Stoca Anđelko Marković izvijestio je 1994. godine predsjednika Hrvatske Franju Tuđmana i ministra odbrane Gojka Šuška koji su došli u Stolac da u tom gradu više nema muslimana i da su ovdje naseljeni Hrvati. 4 godine kasnije, nakon rata, načelnik Stoca Pero Raguž piše tadašnjem predsjedniku federacije Vladimiru Šoljiću da bi Stolac ostao zauvijek hrvatski, potrebna je ubrzana izgradnja kuća Hrvatima iz Srednje Bosne. Navodi da bi se tako ostvario cilj, osiguranje i zadržavanje hrvatske većine za buduća vremena na ovom prostoru.